Yes. Nakon toga skida tenisicu i čarape i češe si noge. Ja ga izbacim van i on ravno, gospođi upravitelj, da me tuži. Nakon toga se vratio nazad, ali cijeli sat je bio izgubljen, ne za njega, nego za cijeli razred. U tom je problem. Da je cijeli razred izgubio, mi smo imali jedan šou. Bili ste na prosvjedu za zaštitu ženskih prava. Jesu li žene danas obespravljene ili imaju jednaka prava kao i svi drugi? Danas su puno bolja prava žena nego u moje vrijeme. Zašto to mislite? Zato što sam ja potaknula prosvjede i pomogla tome. Naravno, evo, bila je to naša Zagorka. Vraćamo se vama u studiju. Došla sam na školu 71. u siječnju na drugo polugodište. Predavala sam domaćinstvo i prirodu. I evo sad je 43 godine od kad sam radila na ovoj školi stalno. Neku noć sam sanjala kako su mi svi učenici pobjegli na izletu i kako sam ih svuda tražila i onda sam se u toj panici probudila. Stalno mislim na školu, ne mogu još zamisliti da se neću vratiti, ali lijepo mi je u mirovini, uživam. Na čelu plivačkog kluba sam od prvog dana i ja sam ga osnovao. Zapravo je to znači bilo kad je bio još ravnatelj Blaž Januš. Ja sam Zagorkin trener plivanja. Da, ja sam bila Zagorkina ravnateljica. Mi smo Zagorkini đaci. Ja sam Zagorkin ravnatelj. Ja mislim da je ovdje sve apsolutno savršeno.